Poštovani gledalci, dragi prijatelji, eselamu alaikum i dobro nam došli u emisiju Oni sretni. Ovo je 16. emisija i evo iz sedmice u sedmicu došli smo, ako Bog da, do posljednje emisije u ovom našem serijalu, odnosno u ovoj sezoni u kojoj je naš i vaš gost bio Ismet Efendija Bašić, imam džemata Kočeva, Međlis Islamske zajednice Zenica. Ismet Efendija, eselamu alaikum i dobro nam došli evo u posljednju emisiju u ovom serijalu. Wa alaikum salamu rahmatullahi wa barakatuhu i bolje vas našao Bog zadnje. Nekako, evo, sedmica je po sedmica, emisija po emisija, nama je brzo prošlo, ne znam vama, Efendi. Pa jeste, obično naš narod kaže sve što je lijepo, kratko traje, barem je meni lijepo bilo družiti se sa vama, sa ovom vrijednom ekipom Televizije 5, nadam se da i gledaocima je bilo lijepo pratiti, nadam se da smo uspjeli malo provući tu našu ideju koja se provlači kroz čitav ovaj serijal, a ne samo i sama emisija ova koja nosi naziv Oni sretni, ukazuje nam šta je zapravo cilj svih ovih naših emisija, naših serijala, a to je da ljude učinimo sretnim kako u životu, a pogotovo na ahiretu, ako Bog da, jer čovjek je definitivno najsretniji onda kada njemu gospodar sutra na sudnjem danu kaže idi Božji robe, oprošteno ti je. Da. Mi smo evo naše gledalce iz sedmice u sedmicu navikli da tako kažemo na zanimljive teme, pa smo odlučili evo da današnja bude baš onako jedan lijep savjet. Čini dobro gdje god i kad god stigneš. Tako je, Begzade. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi govorio o islamu, između ostalog je kazao jedan kratki hadis, jednu kratku poruku, ostavi nam jednu tradiciju u kojoj kaže vjera je edinu nasiha, odnosno vjera je savjet. Šta zapravo znači nasihat, odnosno šta to zapravo znači da je vjera savjet? Odnosno, poslanik alejhi ve sellem želi prvo osobama koje su odgovorne, imaju emanet pozivanja na dobro, da na lijep način upućuju savjet kako bi popravili stanje u društvu, kako bi našoj populaciji, muslimanima, bošnjacima približili šta je to ljepota vjere. Ja sam u jednoj emisiji kazao da moja generacija, pa i prijašnje generacije, smo imali jednu lijepu stvar, a to je da su u našem vaktu većinom majke bile te koje su prenosile vjeru, odnosno nane naše. I mi se vrlo često prisjećamo tih osoba, dakle ženskih osoba koje su najviše doprinijele da se ova žiška islama sačuva u vrijeme agresivne ateizacije. Sada je situacija malo drugačija. Sada mi kao muškarci smo ti koji i na društvenim mrežama osobe koje dominiraju, govore islamu, su većinom muškarci. Zbog, naravno, slobode koja je prisutna u mnogo većem obimu nego što je bila prije. I ja imam osjećaj, to je neka moja percepcija kad kompariram ta dva vremena, i način na koji su naše majke prenosile islam i danas kako mi prenosimo islam i pojedinci kako prenosi islam, da je taj islam koji su naše majke usadile je puno blaži islam. On je pun blagosti, samilosti. Danas je islam malo i grublji, malo se grublje priča o vjeri, priča se o na način da nekada islam predstavimo. Pa i mi smo nekada krivi što nas u nekim stvarima okrivljuju za grubost, za nepriznavanje stvarnosti, neživljenja u stvarnosti, ostalom kvarenja onoga osnovnog, dakle, postulata, jednog osnovnih postulata, a to je da je islam vjera za svako vrijeme i za svako mjesto, odnosno da svaki čovjek, svaki narod, svaka generacija može iz islama, odnosno iz Kur'ana i sunneta, pronaći ono što može riješiti eventualni problem naše generacije. Vrlo često pravimo jednu grešku, a to je da mi svoj život živimo u prošlosti. Nije znanje
ako mi na osnovu mišljenja nekoga iz 10. stoljeća, 11. 12. stoljeća, nekog anima kojim treba svakako, i oni su velikani našeg umeta, pokušamo urediti naš današnji život, naše potrebe. Islam je, dakle, vjera koja je dinamična. Dakle, dinamična i koja se drži svojih postulata, to su imanski šarti, islamski šarti, ali ono kada je u pitanju na koji način organizirati društvo, organizirati svoj vlastiti život, to je pitanje današnje uleme. Dakle, nije znanje znati citirati stotine i hiljade nekakvih citata, mišljenja alima iz 10. stoljeća. Po meni to je danas obaveza da nas, dakle, i ljudi koji su studirali islamske nauke, da u skladu sa ovim vremenom nama pomognu kako da živimo na ovom prostoru i kako osobno da budemo sretni. Kako da proživimo ovaj život i da osjetimo taj dašak dženeta koji je svakako dat i donešen i spušten sa Adem alejhiselamom i Hazreti Havom na zemlju. Mi smo danas, evo, odabrali jednu temu o kojoj možemo mnogo govoriti, ali mislio sam da poentiramo ovom temom čini dobro gdje god možeš. I to je zapravo svrha i moja i tvoja i svih ljudi na ovome dunjaluku, da činimo dobro gdje god možemo. Odnosno, da oko nas svugdje je mnoštvo sevapa, mnoštvo hasenata, mnoštvo dobrih dijela, mnoštvo načina kako da zaradimo i Allahovo zadovoljstvo. Samo treba da ih prepoznamo i trebamo da svoju dušu prije svega edukujemo, da ona prepozna šta je to dobro djelo u datom trenutku i da činimo, konstantno činimo dobro djelo. Pa makar to bilo jedno djelo, dakle, koje je po nama zanemarljivo, jer poslanik alejhiselam nas uči da ponekada mi zanemarimo veličinu nekog dijela. Kod nas je ono malo, kod Allaha je ono veliko. Mnoštvo je takvih primjera i kroz Kur'an i kroz sunnet poslanika i selam. Pa između ostalog spominje se i ona priča koja je jedan čovjek iz Benu Israila kada je išao u pustinju pa napojio je žednog psa. Što je bilo sebebom da njemu Allah oprosti. Pa je neko upitao Božji poslaniče: pa zar mi imamo nagradu i za to kada i nahranimo i životinju? Dakle, običnu životinju kada nahranimo, naravno, za svako dobro djelo čovjek će biti nagrađen. Nemojmo nikada smatrati dobro djelo malim, niti da smatramo grijeh također malim. U očima vjernika djelo koje čini ne treba biti malo, treba da bude tako da svakom, pa i onom, pod navodnicima, opet kažem, po našim mjerima, najmanjem dijelu pridajemo pažnju, da ga što ljepše umotamo i pošaljimo svome gospodaru. S druge strane, isto tako, bilo koje loše dijelo koje činimo, nemojmo ga smatrati malim, jer loše dijelo po loše dijelo, kažu tebi me dari, kada je pred samu smrt živio 60 godina, činio je samo obračun sa sobom i kada je došao do razmišljanja o tome koliko je grijeha moguće učiniti u životu, kazao je: ja sam, ako bi čovjek, kaže, činio svaki dan po jedno loše djelo, a ja sam, kaže, sigurno činio više. Za 60 godina počinio bi negdje oko 21-22 hiljade djela, a za svako to loše djelo valja džavab, odgovor, valja položiti ispit pred gospodarom. Dakle, ne treba smatrati ni loša djela, dakle, malim, kao što ni dobro djelo smatrati također malim. Danas sam izabrao nekoliko primjera koji želim da potaknem sve nas, dakle, sve nas da činimo dobro jedni drugima. U ostalom, time se naša vjera potvrđuje. Jer na stotine mjesta u Kur'anu Kerimu Allah dželešanu kaže: inna ladina amanu wa amilu salihat. Doista oni koji vjeruju i čine dobra djela. Dakle, u istoj rečenici na stotine puta u Kur'anu Kerimu spomenuto je paralela, dakle, stavljeno je znak jednakosti između činjenja vjere i dobrih djela.
Da, kao jedno bez drugog ne ide. Tako je. Ne može se deklarisati neko kao vjernik, a da ne čini dobra vjera. Naravno, čovjek, ovo je već tema o kojoj se može razlagati. Čovjek može biti vjernik, ali može da ne čini loša djela i da ne čini dobra djela. I ja vrlo često uporedim takvu vjeru kao jednu ploču koja je napravljena od betona, koja nije natkrivena, dakle, na kući koja nema krova, koja kisne i na kraju propadne. Tako je i sa vjerom koja nema kao pratnju činjenje dobrih djela. Jedne prilike pročitao sam jedan zanimljivu priču kako je jedan dobri musliman gledao da pomogne svakom čovjeku i on je imao jedan poseban način kako je to činio, kako je činio dobra djela. Kaže, svaki petak kada bi klanjali džumu namaz, on bi se okrenuo prema osobi koja je s njegove desne strane i upitao, imaš li ti kakvu potrebu danas da ti ispuni? Pa bi se onda okrenuo na lijevu stranu i pitao ovog do sebe sa lijeve strane, brate, imaš li ti kakvu potrebu da ti ja danas ispunim? I vidite, tako se desilo u jednoj prilike da je upitao tog, dakle, svoga čovjeka koji je, dakle, klanjao do njega, bio jedan mladić. I vidio je da je se mladić zacrvenio. Dakle, bilo ga je stid da odgovori da ima potrebu. I nakon što je ponovio pitanje ovaj čovjek, on je rekao, babo mi je preselio nedavno, a ja sam student i nisam u prilici da uplatim semestar na fakultetu. Naravno, taj čovjek je rekao, obećao i ispunio obećanje tako što je uplatio školovanje tom studentu sve do doktorata. Sve do doktorata. Taj čovjek je završio medicinu, doktorirao, dakle, medicinske nauke i jedne prilike, kaže, desilo se da je ovaj insan razbolio se i došao je u bolnicu da operiše jednu tešku operaciju srce, dakle, operiše, i kada je tražio račun za tu operaciju, nije prepoznao hirurga, dakle, ljekara koji ga je operisao. On mu je kazao u tom trenutku, tvoja operacija je plaćena prije mnogo, mnogo godina. Dakle, tvoja operacija je plaćena tvojim postupkom prije mnogo, mnogo godina. Nije džaba Allah Đelešanu u Kur'anu Kerimu kazao, zar može biti nagrada za dobročinstvo nešto drugo osim dobročinstva? Zar može biti nagrada za dobro nešto osim dobra? I čovjek, pored toga što na ovome svijetu će sigurno vidjeti efekte tog svog dobrog djela, činjenja dobrog djela, nemjerljivo više će imati nagradu na onome svijetu. I mi toga nismo svjesni kakva će to nagrada biti, jer Allah Dželešanu, pored toga što nagrađuje za svako dobro djelo po 10 puta, pazite, 10 puta. Ako čovjek učini jedno dobro djelo, Allah piše kao da smo učinili 10 puta. Ako si dao marku, znači kao da si dao 10 maraka. I ispričat ću vam jedan slučaj koji sam nedavno vidio kod sebe u svom džematu. Baš me fasciniralo i ostavilo me bez teksta. Mi smo klanjali namaz i izlazeći, nešto sam žurio, i u pitanju bila dženaza. I kad sam izlazio, vidio sam da je bilo dosta ovih roditelja sa djecom. Slučajno, prilikom uzimanja obuće, primijetio sam u jednoj cipeli dječjoj ostavljeno 2 marke. I pogledam još nekoliko cipela. U svaku cipelu dječju je neko ostavio 2 marke. Ja ne znam ko je to uradio, ali to je jedna fenomenalna stvar. Dakle, on je njima tako pokušao omiliti dolazak na namaz. Dakle, u cipelu je stavio po 2 marke. I to su ta, hajde da kažemo, prilike gdje mi možemo
iskoristiti svoje mogućnosti, promovisati islam, govoriti o islamu, činiti dobra djela u svakoj situaciji i kako bismo, jeli, kao što uvijek kažemo, zaradili ono što je najvrijednije, a to je Allahovo zadovoljstvo. Da. Kratka pauza, efendija, pa se vraćamo ovoj zanimljivoj temi. Poštovani gledalci, ostanite uz Televiziju 5. I evo, nakon kraće pauze, ponovo smo u emisiji Oni sretni. Dakle, govorimo o zaista zanimljivoj temi danas, poštovani gledalci, a to je čini dobro gdje god stigneš i gdje god možeš. Činiti dobro, evo, kao što rekao smo, Ismet Efendija, treba naravno u svakom trenutku, svakoga dana, jeli, i iz ovih primjera koje ste nam naveli vidimo da su prilike, odnosno u kojima možemo činiti dobro djelo svakodnevne, na svakom koraku, praktično dobro možemo upravo činiti ovako kao što naslov emisije kaže, gdje god stignemo. Svakako, Bekzade. Dakle, Allah Dželešanuhu je dao mnoštvo mogućnosti na ovom dunjaluku kako čovjek može u skladu sa svojim mogućnostima da učini dobro gdje god može. Ako čovjek svojim mogućnostima nije u stanju financijski da nešto pomogne i čini dobro, ako je u situaciji da je i u sam u potrebi, on će činiti dobro na način da neće nikome činiti zlo. On će činiti dobro, to je, hajde da kažemo, njegovo činjenje dobra. Na način, dakle, da nikome ne čini zlo, da nikome ne misli zlo, da nikome ne potpetlja nogu. Koliko je vrijedno dakle, da se mi evo, u susretu jedni s drugima nasmijemo, jer to poslanik hadisa nam kaže sadaka. Koliko je vrijedno da finansiramo jednog studenta, koliko je vrijedno da pomilujemo siroče, koliko je vrijedno da odemo klanjati namaz u džamiju, koliko je vrijedno da nekome omilimo islam, koliko je vrijedno da poselamimo svog komšiju, koliko je vrijedno da mu pomognemo, koliko je vrijedno da bilo koje drugo dobro djelo nekome izmamimo osmijeh, nekoga obradujemo, posjetimo bolesnika. Sve su to djela koja svako od nas na neki način može činiti. Dakle, može raditi. Nisu to teška djela. Nisu to teška djela, a nagrada je ogromna. Dakle, nagrada je ogromna i trebamo biti svjesni da možda to po nama malo djelo, taj mali osmijeh, pa i poslanik Ali se nam kaže, poslije ovoga osmijeha, dakle kao sadaka, osmijeh sadaka, kaže, čuvajte se džehennemske vatre, pa makar sa pola hurme. Dakle, sa pola hurme. Šta je pola hurme? To je 50 fininga, jeli? Onaj, ako ćemo, to je nešto bezazleno, jeli? Ali čuvajte se kao džehennemske vatre. Dakle, život je satkan od tih sitnica koje su velike, koje su kod Allaha velike. A Allah Dželešanu i svoje milosti te stvari je, dakle, i mogućnost činjenja dobrih djela toliko pojednostavio da kaže činite i čuvajte za džehennemske vatre, pa makar sa pola hurmi. Znači, makar sa pola hurmi. I onaj koji ima, dakle, nema skoro nikakve mogućnosti, može jeli, pomoći sa to pola hurmi. Kažu, jedne prilike, jedan pobošnjak iz Benu Israila, koliko je važno činiti dobra djela. Krenuo je na put, a inače kaže 60 godina je ibadetio, čitav svoj život je ibadetio, klanio noćni namaz, klanio postio, dobrovoljni post. Krenuo je na put i u putu zanoćio je, kaže, na jednom mjestu, pored jednog jezera. Ujutru kada je došao, vidio je da se neka žena kupa u tom jezeru. Ona je došla, razgledala, vidjela nema nikoga, skinula sa sebe odjeću i ušla u jezero da se okupa. A on je to primijetio i šejtan ga nagovori da on tu odjeću sakrije. Da sakrije. I on je doista to uradio. Nakon što je ona izišla, vidjela nema odjeće, on je počeo ju ucjenjivati. Na kraju, dok traži od nje da izvrši blud sa njom. I ona je, kaže, na kraju da bi se sačuvala, eto, kao sramote, pristala sa njim, jer nikoga nije bilo u blizini da zove u pomoć, počinili su blud.
šta se dešava nakon toga? Nakon toga on je nastavio put razmišljajući u svome postupku šta je uradio. I sa sobom imao jednu lepinu. Naišao je pored jedne žene koja vodi dijete za ruku i koja ga je zamolila, dakle, da pomogne jer nemaju ništa da jedu, pa je on onu lepinu dao njoj. Evo, počasti se ti i tvoje dijete, ja nemam ništa drugo. Allah je dao da je on u tom trenutku preselio. Allah je dao da je on u tom trenutku preselio. Kada je, dakle, učinio taj hajrat, sačuvao ga je da ne preseli u trenutku kada je činio blud i svoje milosti. A iz svoje milosti je dao da preseli u trenutku kada je činio dobro djelo. I, kaže poslanik alejhiselam, doći će taj čovjek na sudnji dan, njegova djela, 60 godina ibadeta, će biti stavljena na tas dobrih djela. A ono što je uradio sa onom ženom, na način kako je uradio, stavit će se na drugu stranu. I to loše djelo koje je učinio na takav način će prevagnuti tih njegovih 60 godina i baditi. A onda će, kaže, odnekle doći jedna lepina. Jedna obična lepina. Ovo si, kaže, lepinu dao jednoj hudovici koja je bila gladna i njenoj djeci da se prehrani. Toliko, pazite, jedna obična lepina koja košta kod nas 20, 30, 50 fininga, to je nekoliko kifli, je sebebom bila, evo poslanik alejhiselam nas uči, da čovjek uđe u džennet da se spasi. To su mala djela u našim očima, u našim okvirima ljudskim, to je nešto malo. Koliko su te sitnice, jel, mala, a u stvari velika djela kod Allaha, govori nam i činjenica da jedan od dijelova imana, kad poslanik alejhiselam govori iman se dijeli na 60, u drugom hadisu 70 i neko dijela, nekoliko dijelova, kaže jedan od dijelova imana jeste ukloniti s puta nešto što smeta. Vidiš kamen na putu, skloni ga. Vidiš neku smetnju, skloni. Vidiš da je trnje se natkovisilo na putu, osjeci, skloni. Vidiš da je voda izrovila put, popravi. Sve, dakle, sve su to neke sitnice, mala ulaganja našeg vremena, koja, evo, poslanik alejhiselam kaže da je dio imana ukloniti smetnju sa puta. Dio imana ukloniti smetnju sa puta. Kažu, tamo kada se govori o Ebu Bekru i Hazreti Omeru radijallahu anhuma, šta je to, kaže, kad analiziraju, šta je to zbog čega su oni najviše, razlog koji su oni najviše proglašeni osobama, džennetlijama još za života? Zašto su oni spadaju u kategoriju Ašar i Mubešar? I jedan alim ovako koji ja pratim već duže vrijeme dao je vrlo interesantnu observaciju vezanu za tu tematiku. Naime, govoreći o imanu Ebu Bekra radijallahu anhu, poslanik alejhiselam je kazao da je to toliki iman kada bi iman ummeta stavio se na jednu stranu, iman Ebu Bekra, vjerovanje Ebu Bekra na drugu stranu, da bi iman Ebu Bekra prevagnuo. Međutim, iman Ebu Bekra je njegova lična stvar. To je njegovo lično. I on ima koristi od toga. Šta ja imam samo od imana nekog čovjeka? Nemam ništa. Ako nema manifestacije tog imana, dakle, drugo je to. Jedno je manifestacija imana, pokazivanje šta je to iman, a drugo je iman kao iman. Pa je čovjek, izučavajući siru Ebu Bekra, radijallahu anhu, došao do onog trenutka kada je Hazreti Omer, radijallahu anhu, išao da posjeti poslije sabah namaza jednu staricu koja je bila slijepa i da je hrani. Pa u jednom trenutku ona je kazala, je li to tvoj prijatelj preselio? Je li to tvoj prijatelj preselio? A Hazreti Omer je znao da Ebu Bekr čini to dobro djelo jer ga je pratio nekoliko puta i vidio da on kao halifa, kao čovjek koji je nadređen muslimanima, svako jutro ide jednoj nani,
pomete joj, počisti joj i nahrani je. Dakle, svojim rukama je nahrani zato što je ona bila slijepa. Pohizmeti joj. I ova Nana njega pita, je li to tvoj prijatelj preselio? Je li to tvoj prijatelj preselio? A Hazreti Omer pita, a kako znaš? Kaže, on kada bi me hranio hurmama, izvadio bi košpu iz hurme i dao mi hurmu. A ti, kaže, ne vadiš. Po tome sam, kaže, zaključila da je tvoj prijatelj, da je, ona i ne zna da je to bio halifa, ona nije ni znala da je tvoj prijatelj preselio. Vidite, takvih dijela, koliko danas samaca živi među nama, koliko po džematima imamo ljudi koji su stariji, koliko imamo nana i deda koji ne mogu otići platiti račun, koliko nana i deda ima, ne mogu kupiti sebi lijekove, ne mogu otići platiti, ako ima novac, ne mogu otići platiti lijekove, koliko ima nana i deda koji ne mogu pomesti kuću, ne mogu usisati, ne mogu oprati prozore, koji su čitav život, recimo kada je Bajram i Ramazan, navikli da, da kuća blista, da se kuća okreći, da se kuća pripremi za jedan tako veličanstven događaj kao što je Ramazan, kao što je Bajram. Možete misliti šta se odvija u njihovim dušama kad vide svoju nemoć da, da nastave sa tom svojom tradicijom, praksom. Zamislite učiniti jedno takvo djelo, vratiti osmijeh od takvim osobama na lice, pomoći im da pripreme, da dočekaju Ramazan, da ih vrati u neke njihove najbolje godine. Učiniti ih sretnim svojim postupkom. Pazite, učiniti ih sretnim. Sve su to djela koja mi možemo raditi, koje ne zahtijevaju nikakvo ulaganje. Sve su to djela koja nisu velikog napora. Dakle, jednostavno ne uzima nam puno vremena, sat vremena, dva sata vremena koje ćemo mi potrošiti na mobitel, potrošit ćemo na gledanje nekih serija, na neke gluposti, nedovoljno nagovaranje, gibet i tako dalje, svađanje, prepucavanje preko društvenih mreža. A od toga nemamo nikakve koristi, od toga samo možemo grije zaraditi. I jedna jako bitna stvar. Ovo je poruka svima nama, a pogotovo onima kojima je dat emanet da vode naš narod. Vidite kako je Ebu Bekr postupao sa onima koji su bili njemu dati u emanet. Svojim rukama je hranio takve osobe. Naravno, danas je vrijeme takvo, ne možemo mi očekivati od nekoga koji ima puno posla da dođe i hrani. Ali može se neko zatužiti za tu osobu, prati šta je sa našom nanom koja je sama, šta je sa našim djedom koja je sama, šta je sa našim jetimom koji je sam, šta je sa našim invalidom koji je sam, šta je sa našim muđajdima koji su sami, nemaju nikoga ko se brine, invalidima koji su sami, kako i na koji način. To je ono što mi možemo učiniti. Sve su to mala u našim okvirima, mala djela, ne zahtijevaju puno vremena. Vidimo dakle kako je Abu Bekr postupao. Bez imalo oholosti, bez imalo hilne. Nije gradio kult ličnosti. Dakle, mi danas imamo situaciju da ljudi pokušavaju graditi, ne samo muslimani, općenito u svijetu, kad pogledate, jedan je trend da oni koji vode narod, da oni pokušavaju da prave kult ličnosti. Prave od sebe idola. Da ako on ne bude na vlasti ili ako preseli ili neko drugi dođe, sve će propasti. I koncipiraju zajednicu i institucije na takav način. Pametan narod i pametan vođa gradi institucije, jer tako samo narod može opstati. A nesposoban vođa, nesposoban narod, narod koji nema pameti, on pravi od svog vođe idola. Pravi od svog vođe idola. I kada taj idol preseli, onda se insan probudi i vidi da zapravo sve pada u vodu sa tim idolom i ostalom, da budem eksplicitniji, Allah Dželešanu nikome neće oprostiti širk. A danas je širk takav da je evoluirao. Dakle, nije širk obožavati kip kao što su nekada mušici obožavali. Danas imate širk obožava svoje vlastno mišljenje, obožava vlast, obožava ženu, obožava djecu. To je, dakle, širk je evoluirao i u sadašnje vrijeme. I on, šeitan, nema druge zadaće hiljade godina osim da mene i tebe skrene sa pravog puta. I to je njegova jedina zadaća. I on samo o tome razmišlja. On nema neki drugi obaveza. I vidite, dakle, kako preduprijediti i kako se spasiti ti takvi stvari.
čini dobro gdje god možeš. Jer Allah sebebom tvoje sadaki, tvog osmijeha, tvog dobrog djela sačuvat će te iskušenja na ovome svijetu i spasiti ahiretske kazne na ovome svijetu. Ostalom, naš narod ima sjajne poslovice, sjajne rečenice koje je naša tradicija ostavila, prenijela, a to je, evo recimo za sadaku, sadaka glavu čuva. Sadaka glavu čuva. Dobro djelo glavu čuva. Dobro djelo čovjeka učini takvim da i nakon smrti poslanik alejhiselam nas uči dobro djelo dovi za nas. Čovjeku prestaju se pisati dobra i loša djela nakon njegove smrti, osim u tri slučaja. Ako ostavi iza sebe veledun salihun jedola, ostavi odgojno dijete koje će upućivati dovu za svoga babu, ako ostavi neki hajrat sadakatu džarije, napraviš česmu. Ostaviš ovoga, daš jednu stipendiju jednom studentu i znanje koje on prenosi, to tako sve do sudnjeg dana, sve dok je lanac prenošenja tog znanja uspostavljen, tako i tebi sadaka dobra djela pristižu. I treća, ilmun yuntafa bi, odnosno ako čovjek napiše neko dobro djelo i ne samo djelo, naučiš nekoga da popravi frižider, popravi mašinu, što su naši stari govorili, otkuje kosu, daš mu hljeb u ruke. Daš mu hljeb u ruke. I to je jedna vrsta znanja, jedna vrsta sadake dobrog djela koje produžava naš život dobrih djela i nakon naše smrti. Dakle, još jednom na kraju, čini dobro gdje god možeš, kad god možeš i ne podcijeni ni jedno dobro djelo. Sevapi su oko nas, kruži. Samo trebamo progledati vjerničkim očima, uzeti abdest kako treba, da Allah da besiret, pravi pogled, čist pogled. Sevapi su i oko naše glave i oko naših ruku i oko naših nogu. Samo ih treba uzeti, zagrabiti. Da. Na kraju, Ismet Efendija, evo ja molim uzvišenog Allaha da i ove naše emisije, ova naša druženja nađemo na vagi naših dobrih djela. Amin, ja rabbal alamin. Hvala još jednom na gostovanju u našem serijalu Oni sretni. Hvala vam. Allah vam dao svako dobro. Amin. Poštovani gledalci, vama hvala za pažnju. Vidimo se ako Bog da u nekoj drugoj emisiji i ako Bog da u novoj sezoni ovog serijala. O tom potom. Do tada, assalamu alaikum i svako dobro.